Poštovani gledatelji, ovo su nove Kroj Info vijesti za 7. prosinca. Potpredsjednik Hrvatske vlade i ministar vanjskih poslova Davor Ivo Stier izjavio je jučer povodom ploče postavljene u znak sjećanja na 11 poginulih hrvatskih branitelja u Jasenovcu, na kojoj je ispisan pozdrav za dom spremni, da će vlada po tom pitanju pristupiti sustavno i institucionalno, kao i da osuđuje sve totalitarizme, fašizam, nacizam i komunizam. Hrvatski premijer Andrej Plenković rekao je također da postavljanje spomenika u Jasenovcu pokazuje da Hrvatska nije na odgovarajući način postavila zakonski okvir i sudsku praksu kada se radi o totalitarnim društvima i najavio da će pokrenuti institucionalnu inicijativu koja bi odgovarajuće regulirala to pitanje. Hrvatsko nacionalno vijeće usvojilo je nedavno strategiju obrazovanja na hrvatskom jeziku. Glasovanju vijećnika prethodile su javne rasprave u mjestima Vojvodine u kojima žive Hrvati. Najznačajnije ujedno i završna održane u Subotici, gdje su pred čelnicima zajednici i donatorima prezentirani dokumenti i zaključci sastanka održanih u Sonti, Monoštoru i Tavankutu. Po mišljenju člana HNV-a i prosvjetnog radnika iz Bača Željka Pakledinca, provođenjem mjera i strategije. Postižemo to da se jezik sačuva, jer to je naše pravo na koje mi imamo i po Ustavu i po zakonu, i to ne smemo da propustimo i da ispustimo. Na ono što je uočeno tijekom javnih rasprava ukazuje član tima za izradu strategije Miroslav Keveždi. Ono što je, mislim, jako važno, to je da je jedan od podataka koji je iznet u strategiji taj da je izuzetno mali procenat djece upisan u tu vrstu obrazovanje, dakle na hrvatskom jeziku, i da se on mora na neki način povećati. Izradu strategije financijski je podržala Fondacija za otvoreno društvo Srbije. Ravnateljica Jadranka Jeličić objašnjava zašto. Ovo je prvi dokument ove vrste i prvi poduhvat jedne manjine da pogleda strateški kako će se razvijati u budućnosti i kako će ostvarivati svoje pravo. Dokument koji sam ja pročitala je izvanredan i zaista može poslužiti kao presedan svim drugim manjinama da na isti način strateški pogledaju kako taj dokument treba da izgleda i da vide gde su to mesta gde zapravo manjine treba da uđu u proces saradnje između sebe i onda nastupe ka vlastima lokalnim, pokrajinskim ili nacionalnim u Srbiji. Integralna verzija strategije obrazovanja na hrvatskom jeziku dostupna je u elektroničkom obliku na internet sajtu Hrvatskog nacionalnog vijeća. Prigodom obilježavanja 130. obljetnice Hrvatskog pjevačkog društva Graničar iz Nove Gradiške, mješoviti pjevački zbor i klapa Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Jelačić iz Petrovaradina sudjelovali su u petak 2. prosinca na svečanom koncertu u tome gradu, prezentirajući opus duhovnih i svjetovnih skladbi petrovaradinskih skladatelja Ilije Okrugića Srijemca i Franje Štefanovića. Klapskom izvedbom popjevke Vilo moja upotpunjeno je predstavljanje raznolikog repertoara pjevačke sekcije društva Jelačić, koje je uz još petero sudionika zborova iz Nove Gradiške, Cerne, Lipika i Požege i Davora, nastupila tu večer na spomenutoj manifestaciji. Adventski vijenac, 4 svijeće i ljubičasta boja simboliziraju advent ili došašće, vrijeme pripreme za blagdan Božića. Nešto više o adventu rekao nam je župnik Župe Svetoga Roka, Andri Anišić. Advent je, znamo, milosno vrijeme koje nas priprema za najveći kršćanski, odnosno najradosniji kršćanski blagdan Božić. Traje 4 tjedna i to je, evo, kao što kažem, svojevrsna priprema za Božić, ali je zapravo to jedno sveto događanje. Mi se sjećamo prošlog adventa, dakle onoga prvoga, kada su ljudi vjekovima iščekivali dolazak Mesije. I znamo da je Isus već došao i zato je to i sjećanje na taj prošli događaj, ali znamo da Isus dolazi. On je jednom došao, ali će doći na koncu vremena, tako da advent i dalje traje. I mi kroz ovo iščekivanje
Božića, mi zapravo se pripremamo i za onaj drugi Isusov dolazak na koncu vremena. I glavna riječ u Adventu je budnost. Budni budite, pripravni budite, i mi pjevamo često: dođi Gospode Maranata, dođi Gospodine Isuse. To je smisao Adventa, dakle, da budemo s Isusom. Ja volim onda dodati tu ovom Adventu prvom i ovom konačnom, odnosno konačnom Isusovom dolasku i Isusove dolaske u naše svakdane. A Isus dolazi i svaki dan među nas. Otkad je uzašao na nebo i poslao nam Duha Svetoga, on je stalno među nama i dolazi na različite načine. Prije svega u svetu misu, a onda po svojoj riječi, najviše po zajedništvu ljubavi, jer je to Isus rekao da će njegove učenike potome prepoznavati ako bude imali ljubavi jedni prema drugima. Tako da, evo, Advent je doista nešto čudesno. Evo, snimili ste, kad biste došli u nedjelju ne bi vidjeli ovoliko ljudi u ovoj crkvi. To je nešto što je doista divno. Ured za ljudska i manjinska prava vlade Srbije u suradnji s nacionalnim vijećima nacionalnih manjina organizira prvi sajam posvećen nacionalnim manjinama koji žive u Srbiji pod sloganom Mozaik Srbije. Svečano otvorenje sajma je u subotu 10. prosinca u 11 sati na Beogradskom sajmu. U okviru sajma sudjeluje 15 nacionalnih manjina koje će na štandovima predstaviti svoju kulturnu baštinu, narodne nošnje, stare zanate, gastronomske specijalitete, ručnu radinost i izdavaštvo, a u okviru kulturno-umjetničkog programa od 11 sati će nastupiti kulturno-umjetnička društva koja će izvoditi tradicionalne igre i pjesme, folklor, recitacije. Ured za ljudska i manjinska prava i Nacionalno vijeće nacionalnih manjina vas pozivaju da zajedno obilježimo Međunarodni dan ljudskih prava. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za danas. Hvala na pozornosti.